Ministarstvo državne imovine darovat će zemljište u Zatonu u gradu Dubrovniku. Unatoč tome, građani ne odustaju od mirnog prosvjeda najavljenog za subotu. Gradonačelnik Franković uputio jasne poruke. Slobodno ti koji pričaju da je 2013. nešto pokrenuto, nek prosvjedi u subotu, a ja stanovnicima Zatona poručujem da će i nova gradska uprava riješiti brojne probleme koji su godinama mnogi obećavali, a riješili nisu nijedan. Općinsko državno odvjetništvo u Dubrovniku podiglo optužnicu protiv bivše direktorice Dure Andreje Novaković. Predstavljen program ovogodišnjih dana kršćanske kulture u Dubrovniku. Očekuju nas brojna predavanja, koncerti, predstavljanja knjiga i neizostavna noć crkvenih muzeja. Otvaranje u subotu u Dubrovačkoj katedrali. Lijepi vam pozdrav, poštovani gledatelji. Pratite Dnevnik Dubrovačke televizije. Ministarstvo državne imovine ipak će darovati zemljište u Zatonu u gradu Dubrovniku. No oni nakon vijesti o poklonjenoj zemlji, Zatonjani ne odustaju od najavljenog mirnog prosvjeda na Maloj Ponti koji će se održati u subotu. Nakon što je prošlog vikenda mjesni odbor Zatona uputio službeni zahtjev prema gradu Dubrovniku s iskazivanjem interesa za izgradnju sportsko-rekreacijskog igrališta na čestici zemlje u Zatonu, stekli su se uvjeti da grad Dubrovnik zatraži od resornog ministarstva navedeno zemljište. Ja sam taj zahtjev odmah u ponedjeljak ujutro uputio resornom ministarstvu, Ministarstvu državne imovine, i ministar Marić me usmeno obavijestio kako će navedeni zahtjev biti prihvaćen i kako će se samim time ispuniti ono što smo željeli, dakle napraviti tu rekreacijsku zonu, onemogućiti parkiranje, to moramo reći. Unatoč odluci ministarstva, Zatonjani ne odustaju od najavljenog prosvjeda na Maloj Ponti ove subote u 11:30. Ta vijest nas je zaista obradovalo. Samo 2013. smo isto dobili jednu pozitivnu vijest gdje sam se ja obradovala, jako obradovala da se ovo neće prodavati jer je to bilo već stavljeno na prodaju. Mi ćemo u subotu i dalje održati taj mirni prosvjed jer mi se veselimo i vjerujemo da će se to izvršiti. Ali tek, vjerujemo tek tad dok se izvrši. Djeca su moja ovdje išla u školu i u vrtić i na džudo i na muziku. Ovo je dječji put bio, ne samo za nas. Ovdje sam naučila djeca ići pješke u Mali Zaton. To je bilo kriminal da se odvoji veliki Zaton od maloga. To je bilo žalosno. Obzirom na to da stvari nisu do kraja definirane i pravno potvrđene, građani ne odustaju od mirnog prosvjeda. Stoji u obavijesti koju u ime Zatonjana potpisuje Marijela Marković, inače članica kandidacijske liste grupe birača Srđe Grad. Stav gradonačelnika je vrlo jasan. Nisu to Zatonjani. Srđevci su poslali priopćenje. Dakle, ogolimo stvari, recimo stvari, nazovimo ih pravim imenom. Srđevci prosvjeduju, neka prosvjeduju, to jedino i znaju, jer da su znali što drugo, danas bi sjedali u mjesnom odboru Zatona, a ne sjedu, zato što ljudi nisu glasali za njih. Što ćete glasati za nekoga ako nema pojma? Dakle, slobodno nek prosvjeduju, mi ćemo slušati mjesni odbor Zatona, koje je legitimno tijelo, tijelo izabrano od građana, i postupili smo onako kako su oni tražili. Predsjednik mjesnog odbora Zaton ističe pak sljedeće. Iako bih pohvalio inicijativu samih mještana koji su se prvo organizirali kroz peticiju, a sada kasnije i kroz najavljeni prosvjed koji je za ovu sa iduću subotu. Da li će se on držati ili ne, ne znam. Da li je nužan, isto tako, ali mislim da smo ostvarili svi skupa one ciljeve koje smo zacrtali. Na navode kako se pogodovalo privatnim investitorima, gradonačelnik spremno odgovara. Mi znamo i činjenicu da gospođa Nela Sršen ima tamo ucrtan svoj objekt, to je njihovo pravo, mi to pravo nikome nećemo niti oduzeti. Prilikom gradnje rekreacijske zone vodit ćemo računa i o tome da tamo ima netko koji ima pravo izgraditi kuću u onim gabaritima kako je ona i nacrtana. A sve više od toga su špekulacije, dakle u to ne želim ulaziti. Slobodno ti koji pričaju da je 2013. nešto pokrenuto, nek prosvjedi u subotu, a ja stanovnicima Zatona poručujem da će i nova gradska uprava riješiti brojne probleme koji su godinama mnogi obećavali, a riješili nisu nijedan.
Ostaje za vidjeti tko će se sve pojaviti ove subote na mirnom prosvjedu s početkom 11:30 na Maloj Ponti u Zatonu. Općinsko državno odvjetništvo u Dubrovniku nakon provedene istrage podiglo je optužnicu protiv bivše direktorice Dure Andreje Novaković zbog počinjenja kaznenih djela prijevare u gospodarskom poslovanju, zlouporabe povjerenja u gospodarskom poslovanju i povrede obveze vođenja trgovačkih i poslovnih knjiga. Novaković se između ostalog stavlja na teret da je kao direktorica Dure između 1. siječnja 2015. i 31. prosinca 2016. u nakani pribavljanja znatne nepripadne imovinske koristi za to društvo od grada Dubrovnika tražila uplatu sredstava, lažno navodeći da će tražena sredstva to trgovačko društvo utrošiti za financiranje takozvanih gradskih projekata, a utrošila ih je za isplate plaća, nagradnih plaća zaposlenika trgovačkog društva i troškove takozvanog hladnog pogona. Time je trgovačkom društvu pribavila nepripadnu imovinsku korist u iznosu od 1,8 milijuna kuna, a sve na štetu proračuna grada Dubrovnika. Dvanaest novih sudaca porotnika svečano je prisegnulo danas u Palači Ranjina. Očekuje ih odgovoran posao, a njihovo životno iskustvo doprinijet će pravednijim odlukama sudskog vijeća. Suci porotnici Općinskog suda u Dubrovniku imenovani su u skladu s člankom 119 Zakona o sudovima, a po prijedlogu Gradskog vijeća grada Dubrovnika i Općinskog suda. Suci porotnici trebali bi služiti kao jedna vrsta korektiva sudaca profesionalaca. U ovoj simbiozi doprinose približavanju pojmova pravo i pravda u pravnom sustavu Republike Hrvatske. Poštovani suci porotnici, želim vam sve najbolje u vašem radu i da donesete što pravičnije i pravednije odluke i time pridonesete ostvarenju boljeg pravnog sustava. Nove suce porotnike očekuje odgovoran posao, a malo je reći kako im ovo imenovanje mnogo znači. Zbog mene, zbog moje obitelji, zbog rada koji sam do sada obavljala, zbog ugleda u gradu, poštovanja ljudi. Mislim, nastojat ću da budem pravična, da to bude sve ok i da ljudi budu zadovoljni s mojim radom i da opravdamo ovo povjerenje. Mislim da ćemo im biti pri ruci svakako od pomoći, zato što možemo i sa životnim i stručnim znanjem doprinijeti na boljem radu i procjeni težine određenog dijela, a isto tako i pravičnosti presude. Dubravka Čačić već ima iskustva kao sutkinja porotkinja, a ima i poruku za svoje kolege. Nije teško, ima svega, ima zanimljivih, ima teških stvari, da, ima teških slučajeva koji vas dirnu ili koji mislite to, ali samo biti tamo nije teško, ni najmanje. Apeliram na druge kolege, suce porotnike, da ovo shvate ozbiljno. Ako već su se primili toga posla, da onda i odgovaraju na pozive i ispunjaju dužnost koju su danas prisegli. Kako bi svoju ulogu mogli nepristrano obavljati, suci porotnici ne smiju biti politički i aktivne osobe. Kroz nekoliko dana gradska vijećnica zasjat će u punom sjaju. Provjerili smo koje novosti očekuju vijećnike, te što se sve obnovilo. Već nešto više od 2 tjedna Dubrovačka gradska vijećnica nije u funkciji. U njoj se nakon više od 10 godina obavljaju radovi uređenja i obnove pojedinih njezinih dijelova. Radovi su počeli negdje oko 15. ožujka i trebali bi do kraja ovog tjedna biti završeni, a od ovih radova koji su izvođeni, dakle, kao što vidite, ostale su klupe, odnosno stolice i stolovi postojeći u dobrom su stanju, zadržali smo ih, parket isto ostao isti, ali je prebrušen i lakiran, prostorija je obojana, doći će jedna tapeta ovamo u poleđinu iza predsjednika gradskog vijeća i stižu nove zavjese. Osim ovih tehničkih poboljšanja, doći će i do onih tehnoloških. Vijećnici će u klupe dobiti internetsku vezu, utičnice, a poboljšat će se i rad gradskog vijeća. Od drugih stvari, od ovih tehnoloških, ide skroz novi sustav i rasvijete i razglasa. Biće dovedena struja i internet u svaku klupu vijećničku, dakle za vijećnike, ali i za naše novinare koji prate rad gradskog vijeća. I biće postavljena 2 ekrana na kojima će se moći pratiti tijek, odnosno točke sjednice.
Radovi će vijećnicu modernizirati i učiniti primjerenijom gradu kao što je Dubrovnik. Oko 350 tisuća kuna koštali su ovi radovi koje sam ranije nabrojila i još nam slijedi nabavka ovog sustava koji će pratiti sjednicu gradskog vijeća, a to ćemo vidjeti nakon što nabava bude gotova. Poboljšanja posebno u segmentu gradskog vijeća čini se ići će i dalje, što je još u siječnju za Dubrovačku televiziju najavio predsjednik Marko Potrebica. Vjerujem da ćemo ove godine napraviti informatizaciju rada gradskog vijeća. Nam je to potrebno jer svjedočiti i vi, a i javnost hrpi papira. Nažalost, dobar dio vijećnika te sve točke i ne pročita. I onda se nakon ti papiri završe u smeću, što svakako nije dobro i vjerujem da je došlo vrijeme da uvedemo tablete, sve materijali na internetu. Na taj način će i građani kvalitetnije moći pratiti rad gradskog vijeća i sve one odluke koje mi donosimo. Nova i poboljšana vijećnica vrata otvara već u ponedjeljak. Na konferenciji za medije predstavljen je ovogodišnji program Dubrovačkih dana kršćanske kulture na 14. danima. Očekuje nas bogat program umjetničkog stvaralaštva, inspiriranog kršćanstvom. Program Dana kršćanske kulture započinje uoči pete korizmene nedjelje u subotu 6. travnja i to svečanim koncertom u Dubrovačkoj katedrali. Dubrovački simfonijski orkestar i ansambl Zbor pro muzika iz Mostara sa solistima pod dirigentskom palicom Marka Tardua. Dirigenta izvešće dva dosta važna dijela u ovom našem dobu korizmenom, Mozartov Requiem u D-molu i dijelo Ave Crucem od Igora Kurilića. Utorak će se održati zanimljivo predavanje Marija Šlausa o antropološkoj analizi kostiju i arheoloških istraživanja Dubrovačke katedrale. To je ovako u nekom CSI stilu, zaista možemo saznati što se u stvari sve iz tih kostiju naših prethodnika od prije 1000 godina može naučiti i može vidjeti. Dakle, vrlo, vrlo zanimljivo kako su oni živjeli, kako su umirali, kako su provodili svoj život. Posebno moram naglasiti da u 6 sati, dakle 18 sati 9. travnja prije tog predavanja će biti u Dubrovačkoj katedrali misa i pokop tih kostiju, dakle ponovno u grobnicu u sakristiji katedrali. Uz brojne koncerte pročelnih vijeća za kulturu i znanost istaknuo je još dva zanimljiva događanja. To je predavanje fra Ante Vučkovića o slatkoj jezivoj smrti, koja će, mislim, privući naše sugrađane, i predstavljanje knjige monsignora Perića, mostarskog biskupa Račka Perića, o nadbiskupu Stepincu. U srijedu će se u Sponzi otvoriti izložba Arhitekt Carlo Fontana i kasnobarokne transformacije grada Rima. Malo je reći kako je ova manifestacija od velikog značaja za Dubrovačku biskupiju. Za našu biskupiju veza sa kulturom i nekakvim umjetničkim kulturnim stvaralaštvom izuzetno važna. Crkva uvijek bila vezana uz to, tako da je važno i da i današnja crkva ne bude samo neka koja koristi nešto iz prošlih vremena, nego da sudjeluje aktivno i u današnjem kulturnom stvaralaštvu. I ove godine će se održati iznimno zanimljiva noć crkvenih muzeja, a tradicionalno Dani kršćanske kulture zatvorit će se koncertom duhovnih skladbi u izvedbi klapa i zborova kojeg prirađuje Krešimir Magdić. Sajam cvijeća i sadnica ove će se subote održati u Lapadu. Kada i gdje točno, doznajte u kratkome informativnom bloku vijesti. Umjetnička veza proslavljene glumice Milke Podrug Kokotović i kazališta Marina Držića traje punih 65 godina. Tom prigodom sutra i preko sutra u Dubrovačkom će teatru ponovno zaigrati Bjegunke, predstava u režiji Neni del Mestre, a koju će donijeti Milka Podrug Kokotović i Ksenija Prohaska. Velika glumica dijelom je glumačkog ansambla Dubrovačkog kazališta, a njene uloge ostaju zapamćene i na dubrovačkim ljetnim igrama, filmovima, dramama i televizijskim serijama, te je dobitnica brojnih nagrada i priznanja. Bjegunke su na programu sutra i preko sutra s početkom u 20 sati. Ove subote u organizaciji Turističke zajednice grada Dubrovnika i grada Dubrovnika u Lapadu će se održati sajam i prodaja cvijeća i sadnica po promotivnim cijenama. Sajam će se održati na početku šetnice u Vali Lapad od 7.30 do 16 sati, a bit će to prilika da dubrovački vrtovi i okućnice zablistaju uređeni i uredni, te ugodni oku svih stanovnika, ali i posjetitelja grada.
Peto izdanje sada već tradicionalnog europskog judo kupa održat će se u Dubrovniku od 12. do 14. travnja. Na kupu sudjeluje 26 zemalja, 276 natjecatelja, a prijave traju do ponedjeljka 8. travnja. Svečano otvaranje je u subotu u podne, dok je finalni blok prvog dana zakazan za 16 sati. Sutra od 17.30 svakako budite uz Dubrovačku televiziju i emisiju Grad građanima, građani gradu. Sve ove i ostale vijesti pratite na našoj internet funjestri. Tijekom jučerašnjeg dana na području policijske uprave Dubrovačko-neretvanske, ali i u svim policijskim upravama Republike Hrvatske, proveden je 24-satni nadzor brzine kretanja vozila. Uz korištenje svih raspoloživih uređaja, nadzor se provodio na 20 lokacija na kojima se najčešće događaju prometne nesreće, ali i prema prijedlozima građana gdje je to bilo moguće provesti. Tijekom 24 sata zabilježeno je 118 prekršaja zbog prekoračenja brzine. Različiti su intervali razmjera brzine od prekoračenja od 20 km na sat do onih do 50-60 km na sat. Znači imamo nekakve nesrazmjere u brzinama, ali nam brzina ostaje i dalje uzrok najvećih događanja prometnih nesreća. Znači i dalje nam ostaje brzina kao prioritet broj 1 postupanja i ove policijske uprave, a i na ovom Ministarstvu unutarnjih poslova. Da je ragbi već neko vrijeme dio nacionalnog, a samim tim i dubrovačkog sporta, nije novost. Na krajnjem jugu Hrvatske ragbi se igra već neko vrijeme, a u susret važnoj utakmici koju će Hrvatska ragbi reprezentacija igrati u travnju, otvoreni su dječji ragbi dani u Dubrovniku. Čuti i vidjeti dječju igru u srcu grada uvijek je lijepo, iako se to nažalost događa sve rjeđe i rjeđe. Dubrovački mališani pridružili su se promociji ragbija kao sporta, a sve se događalo kao predigra za subotnju utakmicu na gradskom stadionu u Lapadu, na kojem će Hrvatska ragbi reprezentacija dočekati selekciju Sveučilišta Oxford. Mi smo sa ovim gumenim luftićem, kako smo ga nazvali, tu željeli da dubrovačkoj javnosti približimo ragbi, da odmah srušimo predrasude da je ragbi grub sport, razlika od američkog nogometa, kao što vidite, nanosim kacigu, nemam helmet na sebi. I to je to. I da dokažem jednostavno da se svi mogu baviti ragbijem od 7 do 77 godina. Protekla godina donijela je veliki pomak i klub sada broji preko 100 članova raznih uzrasta. Mi želimo da se svi zabave dobro koji dođu i nemamo nikakve obaveze prema novim članovima. Znači, ne naplaćivamo članarinu, radimo volonterski sa svima. Ujedno želimo klince da maknemo iz doma, da ih izvedemo na ulicu, da budu djeca, da uživaju, da se igraju. To je naš prvenstveni cilj. Potvrda ozbiljnosti kluba svakako su brojna natjecanja na koja odlaze od prvenstva i Kupa Hrvatske do međunarodnih natjecanja. Mali Davidi nije baš bio zainteresiran za ragbi. Na trening je došao sa sestrom i svidjelo mu se. Trčimo oko terena 2-3 kruga, to jest radimo neke vježbe, onda radimo touch ragbi pa pravi ragbi. Zašto se najviše sviđa ragbi kao sport? Pa zato što mogu rušiti druge. Lucija trenira već 2 godine. Ragbi se može igrati na 2 načina. Može se igrati s nogom i može se igrati mozgu. Znači, ako razmišljaš, uopće nema potrebe za nikakvim kontaktom. Ne prođe dan da novi članovi ne dođu u klub, pohvalio se trener. Utakmica koja će se odigrati u subotu između Hrvatske ragbi reprezentacije i selekcije Sveučilišta Oxford, osim pripreme za Maltu, ima i humanitarni karakter. Cijena karte je 20 kuna ili 2 kave, kako smo mi zamislili, a sav prihod ide i namijenjen zapravo našoj sugrađanci Gordani Gogi Knjego. Inače, djevojci oboljelo je od cerebralne paralize. Znači, želimo, osim što želimo da promoviramo sport, ragbi kao sport, želimo da nas ljudi u zajednici prihvate kao neko ko zbilja radi za zajednicu. Da je lijepo doći u Dubrovnik, složio se jedan od reprezentativaca koji ima i obitelj u dubrovačkoj okolici. Objasnio je zašto je važna subotnja utakmica. U subotu je zagrijavanje za sljedeći tjedan kada igramo vrlo važnu utakmicu protiv reprezentacije Malte. Važno je da bi vidjeli kako nam ide i na kojoj smo sportskoj razini. To je dobro jer su Englezi jaki u ragbiju. Utakmica između Hrvatske i Oxforda odigrat će se u subotu na gradskom stadionu Lapac početkom u 15 sati. A sudeći po interesu koji je polučio ovaj prvi susret s ragbijem, dubrovačka djeca uskoro bi mogla ragbijem ostvarivati zavidne rezultate. Naravno, ako budu imala uvjete za rad.
Vrijeme je za sportske minute. Davore, u fokusu je stolni tenis. Suzi, u tijeku je utakmica odlučujuća za ulazak u finale. Pitura igraju protiv Zagreba. E pa onda ćemo sa nadom i to onom velikom nadom hitati do Gospinog polja. Nadam se da ćemo se brzo uključiti i tamo naravno nas čeka Julija Mačinković. Julija, želimo samo dobre vijesti. Draga Suzi, lijepi ti pozdrav uživo ovdje iz sportske dvorane u Gospinom polju. Nekoliko metara odavdje u maloj B dvorani odigrava se zaista jedan pravi stolnoteniski spektakl. Naši Pituri, odnosno stolnoteniski klub Libertas Marin Color, u ovim trenucima igra treću odlučujuću polufinalnu utakmicu protiv gradskog stolnoteniskog kluba Zagreb. Situacija je napeta, atmosfera je uzavrela. Upravo ta atmosfera nas je zapravo i natjerala da izađemo malo dalje od male dvorane. Trenutno Pituri gube 2-1, ali svi njihovi vjerni navijači zaista im pružaju punu podršku. To će nam potvrditi i predsjednik stolnoteniskog kluba Libertas Marin Color, gospodin Marinko Matulović. Gospodine Matulović, dobar večer vam i dobrodošli u Dnevnik Dubrovačke televizije. Dobar večer, pozdravljam gledateljice i gledatelje Dubrovačke televizije. Evo, nažalost, gubimo 2-0, ali u maloj dvorani u Gospinom polju je tako velika i veličanstvena atmosfera da jednostavno sve vri i u nama vri krv. Evo, mene su uspjeli iščupati ovdje, sad sam malo pod dojmom ove dvije partije. Nažalost, po nas rezultat nije povoljan. Trenutno imamo nade da to ispravimo. Miho je otvorio super meč, dobio je 3-0 njihovog lovra Zovka. Poslije toga je naš Neven Juzbašić, pošto je ozlijeđen, predao Magliću i onda je bio jedan triler između Japeca, našega momka, i Fučeca i Zagreba, gdje smo izgubili u petom setu, znači 3-2 sa 12-10 u produžecima. Ali evo, nije gotovo. Nadamo se da sad ćemo smoći snage u paru pobijediti. Dakle, Miho Simović i Tomislav Japec igraju sa par. Ako to dobijemo, onda su velike šanse da ćemo mi ipak poći u finale. Ali evo, vidjet ćemo što će se dogoditi. U finalu nas, ukoliko naravno pobjedimo, čemu se svi nadamo, čeka aktualni prvak Hrvatske, Varaždinski Star. Zaista jedna neugodna ekipa, poznata ekipa našim Piturima. Ukoliko dođe do finala, prva utakmica će se igrati ovdje u Gospinom polju, druge dvije u Varaždinu. Koja su očekivanja? Znamo da neće biti lako. Pa dobro, još je ražanj, zec je u šumi, ražanj nećemo pripremati, trebamo danas ovo dobiti, ali evo, ako bi bilo, u nedjelju bi se igralo ovdje u 5 sati u maloj dvorani. Nikome nije lako igrati ovdje ovako ispred prekrasne publike, između vrućih i vrelih navijača koji zdušno navijaju. Nikome nije lako igrati, tako neće biti aktualnom prvaku. Međutim, evo, ja sam još koncentriran na ovaj ovdje meč, sve ćemo sad uprijeti da ovo dobijemo, pa da onda razmišljamo o toj nekoj novoj utakmici za finale. Hvala vam, gospodine Matulović. Draga Suzi, poštovani Davore, evo, čuli smo kakva je situacija. Zaista nije laka ovdje u Gospinom polju. Je sve uzavrelo, navijači su na rubu živaca, igrači su na rubu živaca, ali njihova navijačka skupina, njihovi Pituri će ih podržavati svojim popularnim čegrtaljkama, svojim trubama, svojim bubnjevima koji stižu čak i župe Dubrovačke. Neće im biti lako. Svakako sutra u Dnevniku Dubrovačke televizije, poštovani gledatelji, možete pogledati kako je ova napeta utakmica završila. Možete pogledati ima li Dubrovnik svog predstavnika u finalu Super lige, najvišeg ranga natjecanja u Republici Hrvatskoj. I pozivam vas da sada ostanete uz Dnevnik Dubrovačke televizije. Vraćamo se natrag u studio kolegi Davoru Lopinu. Julija Mačinković javila se iz Gospinog polja, a mi sada nastavljamo sa ostalim temama. Košarkaši Dubrovnika poraženi su u prvoj kvalifikacijskoj utakmici za ulazak u rang više. Momčad trenera Željka Vreće sinoć je u Zagrebu gostovala kod košarkaškog kluba Dubrava, gdje je upisala tjesan poraz. Bilo je 85:79. Momčad je jutros stigla u Dubrovnik, a evo što je za kamere naše televizije rekao šef struke Dubrovačkog kluba Darko Kunce. Nažalost, ispostavilo se da smo bili dobri prognozeri i da će utakmica biti vrlo neizvjesna, i takva je bila u jednoj čvrstoj, pravoj prvenstvenoj utakmici. Na kraju je domaćin zasluženo slavio, iako smo imali svoje šanse, pogotovo u ovoj završnici gdje nismo iskoristili par situacija da okrenemo rezultat u svoju korist. Poziv navijačima, prvenstveno da dođu boditi našu momčad, i drugi razlog, sigurno još možda i bitniji, utakmica je humanitarnog karaktera.
U subotu i nedjelju plivački klub Jug bit će domaćin međunarodnog plivačkog mitinga Zlatni Orlando. Prvi dio počinje u subotu u 15:30, a drugi dio u nedjelju u 10:30. Izjavu pred sam početak natjecanja dao nam je Frane Čirak, trener plivačkog kluba Jug. Ovo izdanje je bilo 2006. godine. Očekujemo evo nastup oko 150 do 200 natjecatelja iz nekoliko zemalja. Miting je prošle godine uvršten u HPS-ov sustav natjecanja Grand Prix, koji uključuje 6 natjecanja koja se protežu tokom cijele sezone. Osim evo naših tu domaćih plivača, nastupit će reprezentacija Crne Gore, to je ono što je sigurno potvrđeno. Također dolazi i reprezentacija Hrvatske, tako da evo s te strane očekujemo da će biti miting kvalitetan. Inače, natjecanje obuhvaća kategorije seniora, juniora i mlađih juniora. U svakoj disciplini će biti nagrađeni medaljama, a ukupni pobjednici po kategorijama će biti novčano nagrađeni. Završila je sezona 1. B odbojkaške lige Skupina Jug, a u redovima ženskog odbojkaškog kluba Nova Mokošica ne kriju zadovoljstvo odrađenom sezonom. Donosimo izjavu trenera Tončija Carevića. Moram biti zadovoljan. Nama je bio primarni cilj ostati u lizi. Nakon odustajanja Donata na samom početku sezone i u drugom dijelu odustajanja Solinom, mi smo obezbijedili opstanak u ovoj prvoj B lizi. Ona je za nas, moram priznati, skupa, preskupa, tako da bez obzira da smo ostali u ovoj prvoj B, naša su razmišljanja da s ovim mladim snagama, vidjeli ste i danas dvije starije cure, sve ostalo je 2006. godište, puno straha, puno gledanja drugih cura koji su prvaci, Dubrovkinje, ona i ja im čestitam ovom prilikom. Nažalost, treba puno raditi, nastaviti raditi, to je to. Sve je spremno za novo izdanje međunarodnog badminton turnira Valamar Junior Open, koji se održava u dvorani Gospino polje sljedeća 3 dana. Zanimalo nas je koliko će ove sezone nastupiti natjecatelja u Gospinom polju. Svega hvala puno na dolasku i na promociji našeg sporta. Znači, ovo je peta sezona Valamar Junior Opena. Imamo otprilike nekakvih 130 igrača iz 20 država. Od toga su dvije iz Azije, što smo naročito ponosni, jer Azija je ipak broj jedan u badmintonu. Dvorana će biti u znaku badmintona cijeli vikend. Turnir je se igra od 5. do 7. travnja. Počet ćemo sa petkom, 9 ujutro. Otprilike će mečevi trajati do 4 popodne. Više manje, kažem, otprilike iz jednostavnog razloga što imamo nekih 80-90 mečeva u jednom danu, pa ne možemo biti sigurni koliko će ovoga se to rastegnuti. Obično bude meč po 45 minuta, 50, nekad bude 20 minuta, ovisi o snazi igrača i njegovog naravno protivnika. Znači, isto tako će biti u subotu, od 9 do 4 otprilike. U nedjelju startamo sa polufinalom u 10 sati. Finala očekujemo otprilike oko podne i po možda. Ove sezone na turniru sudjeluje ukupno 20 država. Među hrvatskim predstavnicima je i Barbara Janičić, igračica Dubrovačkog kluba. Ukupno hrvatskih predstavnika ima 10, što je super. Za ovoga obično nismo imali taj broj, a ovoga nekako generacija se poklopila da ima malo više ovih boljih juniora koji malo više putuju po Europi, pa evo, naravno dolaze i na svoj domaće natjecanje u Dubrovnik. Iz Dubrovnika je samo Barbara Janičić, ovoga, koja predstavlja Dubrovački klub. Barbara je prošle godine završila kao peta u Europi u parovima, tako da očekujemo i njemu naravno dobru igru u parovima. Nažalost, u prvom kolu ide na prvu nositeljicu, najbolji igrač u Europi, tako da tu baš nije bio dobar žreb, ali dobro, mi se ovako onako fokusiramo više na parsku igru kod nje. S obzirom da se radi o jakom međunarodnom turniru, bilo bi lijepo biti na tribinama dvorane Gospino polje. Pa evo, sve vas lijepo pozivam, bilo bi nam drago i velike pomoći da nas podržite što u većem broju. Evo, ako ništa drugo, bar ovaj preko vikenda, u subotu i nedjelju, znam da je petak malo teže doći jer ljudi rade, pa do 4:30, ta manja turnir i završiti, a evo subotu bi mogli malo doći, sa par sati potrošiti, nedjelju svakako kad je ceremonija, bit će lijepo će to sve izgledati. Dvorana je super namještena, svi su oduševljeni s tim, pa evo, molio bi sve da dođu. Budite i sutra uz nas jer donosimo najavu bogatog sportskog vikenda. Lijepi pozdrav!
Poslovica kaže kakvo je vrijeme prva 4 dana travnja, tako će biti i sljedećih 40 dana, što znači da možemo očekivati i kišu, i sunce, i vjetar. Slijedi detaljna vremenska prognoza. Na oblačenje s kišom i pljuskovima praćenim grmljavinom tijekom noći će zahvatiti sjeverni Jadran i gorska područja. Uz pad temperature kiša će u višem gorju prelaziti u snijeg. Oborina će se do jutra proširiti na Dalmaciju, a zatim i ostatak zemlje. Na Jadranu i uz njega pljuskovi će lokalno biti obilni. Poslije podne sa zapada prestanak kiše i razvedravanje. Vjetar slab do umjeren jugoistočni, duž obale jako i olujno jugo. Na sjevernom i srednjem Jadranu oslabit će u prvom dijelu dana i okrenuti na umjeren jugozapadnjak. Najniža jutarnja temperatura zraka od 3 do 7 u gorju niža, a na Jadranu od 12 do 14. Najviša dnevna između 13 i 17 Celzijevih stupnjeva u gorju niža. Sutra će u našoj županiji biti uglavnom oblačno uz umjerenu količinu kiše. Puhaće jako jugo, ali će biti hladnije i uz temperaturu zraka koja će se kretati oko 12 Celzijevih stupnjeva. U gradu oblačno i kiša uz jak južni vjetar i temperaturu zraka koja će se kretati oko 12 Celzijevih stupnjeva. Sljedećih nekoliko dana bit će promjenljivo, manje vjetrovito, u subotu prolazno smirivanje vremena uz sunčana razdoblja, a zatim slijedi ponovno promjenljivije vrijeme uz mogućnost za povremenu kišu. Samo će se na krajnjem jugu cijelog dana zadržati nepovoljne biometeorološke prilike, osobito za reumatičare, bolesnika od krvožilnih i plućnih bolesti. U ostalim će područjima u drugom dijelu dana doći do poboljšanja, pa će većina ljudi biti boljeg raspoloženja, a i bolesti će lakše podnositi. Poštovani gledatelji, pratili ste Dnevnik Dubrovačke televizije. Želimo vam ugodan nastavak večeri uz naš program. Do sutra, srdačan pozdrav!